Sljedeći četvrtak će kao biti štrajk. Hoćete vi štrajkati ili nećete? Ja, onda moramo imati još dva sata danas. Jer, gledajte, ako vi hoćete štrajkati, to moramo nadoknaditi, jer nažalost na sveučilištu mi možemo štrajkati, reći javnosti, mi štrajkamo i tako to, ali zapravo mi smo ograničeni brojem sati i to moramo odraditi. Mi imamo 60 sati nastave, 60 sati treba odraditi. Drugo pitanje još koje trebamo riješiti, evo ga, budući da ste vas dvoje bili se zalagali za rješavanje akutnih pitanja u fizici i bili zainteresirani, hoćete biti predstavnici. Ko treba ići sada u utorak na vijeće godišta? Ne, molim, najbolji mogući student. Dobro, ko ima, koliki prosjek imate? Koliki prosjek imate iz drugih predmeta u prvom semestru? 4,8. Ko ima 5? Nema, dobro, onda je kolegica. Prezimena vas dvoje bih molio. Vi trebate ići, ja mislim to u 12 sati. Utrag, na vijeće godišta. Onda ništa. Do sad smo radili kod svojstava materijala stanja. To jest manje su nas interesirali procesi prijenosa energije koji su stavili određeni materijal u određeno stanje. Da ćemo se vratiti na razmatranje prijenosa energije, odnosno topline, kao što smo imali u početku kod toplinskih strojeva. No, ovaj put će nas zanimati na koji način mi možemo prenijeti energiju, toplinu, kroz materijal ili pomoću nekog materijala, fluida, na primjer. Mi smo već vidjeli konvekciju, ono što prolazi nezamijećeno, se također svodi na konvekciju. Što se može danas termičkim snimanjem koristiti. And there are many life-saving opportunities as well. Ever wondered how airborne sickness spreads? Take a look at this. Schlieren Photography takes the guesswork out of disease analysis. Now we know the average cough spreads germs 6 feet from an infected person. This can be used to study everything from explosive shock waves. Na primjer ovako, zbog razlike temperature je vidljivo što se na primjer događa u tramvaju kad neko kašlje, a da ne stavi ruku. Ili kada vi jednostavno dišete u lice drugoga, sada vidite ekstenziju. To je najobičnije kašljenje. Dakle, ništa posebno. Samo što je termički snimano da se vidi doseg. Sjetite se koliki je bio doseg torusa kad smo gasili svijeću. Konvekcija će igrati ulogu u izolaciji zbog toga jer dio prijenosa topline kroz stjenke, bilo kakve građevine, zatvorene prostorije je izvedeno putem konvekcije zraka koji struji uz stjenku, a da ne govorimo o svim ostalim aspektima konstrukcija koje treba uzeti u obzir i predviđenim uređenjima gdje zagrijavanje prostorija iznutra treba najbolje prilagoditi optimalnim konvekcijama i onda prijenosu topline ne samo na zrak, nego i na stjenke prostorije u kojem se vrši zagrijavanje ili hlađenje. Ovo je relativno jednostavna formula koja opisuje uobičajeni odnos između promjene temperature i prenesene energije konvekcijom, s tim da imamo uključen još i te varijablu te koja će nam govoriti o vremenu prijenosa topline. Sve zajedno nazivamo Newtonovim zakonom konvekcije. Kada govorimo o prolazu energije topline kroz krute materijale,
Onda govorimo o kondukciji. Dakle, konvekcija se odnosi na plinovita tekuća stanja, odnosno faze, kondukcija na kruta. Opet imamo isti odnos koji esencijalno uključuje promjenu temperature zbog dovedene topline, odnosno topline koja je prošla kroz neki sistem. Kao što vidite, taj odnos je uvijek linearan i sada ono što će nam biti kasnije bitno za prepoznati, to je ovakav oblik gdje razliku temperature možemo shvatiti kao razliku potencijala, a toplinu kao struju. Dakle, energija u prijelazu će nam biti struja i na taj način ćemo dobiti termodinamički oblik Ohmovog zakona. Razlika potencijala je toplina puta toplinski otpor u jedinici vremena. Analogija je ovdje eksplicitno navedena zajedno sa nazivom za omjer od delta x i iznos presjeka. Ovdje je skicirano vizuelno značenje za delta x. Delta x je udaljenost koja odgovara padu temperature od T1 na T2, a presjek je dan ovdje sa T1 i T2. Mi možemo lako mjeriti bodljivost i dobit ćemo onda ovakve krivulje ovisnosti prenesene topline o temperaturi. Dakle, vidimo da kod raznih temperatura će prenesena toplina kroz isti materijal biti različita. Tome treba voditi računa kod konstrukcija i to ovdje vidite je kazano u logaritamskoj skali za kelvine. Ovo je područje koje je nama interesantno. I sad naravno ono što je najzanimljivije to je kombinacija jednog i drugog jer nam to uvijek treba. Zbog konvekcije će se povećavati ili smanjivati temperatura na primjer vanjske površine pa će onda toplina prelaziti kroz stjenku na unutrašnji volumen. Tamo ćemo također imati dodatnu konvekciju. Sad je pitanje je li to sve? I odgovor je da nije. To je onda vezano uz zračenje. I kombinacija zračenja, kondukcije i konvekcije nam onda daje puni opis događanja na normalnim temperaturama, na sniženim temperaturama, na povišenim temperaturama. I u ovisnosti o punom opisu onda možemo izračunati i konačne temperature koje će, na primjer, biti jako bitne za analizu i simulaciju požara. Na primjer, pogledat ćemo jedan požar koji je simuliran u NIST-u, National Institute of Standards and Technology. Dakle, to je njihov pogon za simulaciju. To je jednostavno jedan kontejner. Ovo je realno vrijeme. I sada vidite tu istovremeno i konvekciju, i zračenje, i povratno zračenje, i kondukciju. Sve zajedno. I vidite u kojem roku će se vaša kuća pretvoriti u zgarište. Ako se zapali božićno drvce ili fotelja ili tako nešto. NIST je poznat po tome da je sve open source. Tamo ima i Nobelovaca, ali sve što god su oni napravili možete skinuti, vidjeti, pročitati. I ima jako puno simulacija, oni su poznati po analizi požara. Vidjet ćete da i bez božićnog drvca možete simulirati takozvani flashover, to jest eruptivni požar u uobičajenom okolišu, kao što je, na primjer, vaš dnevni boravak pun fotelja od lako gorivog materijala. Sad, kako riješiti taj problem zračenja i zašto je on toliko značajan, ćemo pogledati postepeno. Mi kao prvo uzmemo neko tijelo i gledamo kakvo zračenje možemo detektirati nakon osvjetljavanja, ozračavanja. Mi osvjetlimo svjetlošću bilo kakvom, infracrvenom, vidljivom, ultraljubičastom neko tijelo. Sad vidimo da ćemo imati za razne materijale reflektirano svjetlo, apsorbirano svjetlo, transmitirano, ali postoji još jedno, a to je ovo što se ovdje vidi emitirano. Što to znači? To znači mi uzmemo, na primjer, jednu crnu kuglu i obasjavamo je laserskim snopom koji ulazi unutra, raspršuje se,
I onda gledamo što se događa sa tim sistemom i vidimo da će ta kugla zračiti kroz stjenke i kroz otvor na svim mogućim frekvencijama. Možemo detektirati plavu svjetlost i crvenu, superponirano. Vidjet ćemo da možemo dobiti i bijelu. Uzmemo dovoljno jak laser koji može presjeći, ne znam, bez problema danas u industriji 4-5 cm debelu čeličnu gredu. To znate, ne? Da to danas možete standardno kupiti, da se to obrađuje u Zagrebu. Možete donijeti blok željeza i laserom ga presjeći bez problema. Takav laser, zelena traka, ulazi u jedan sistem i ona može bez problema dovesti cijelu kuglu u područje bijele svjetlosti sa svih strana. Jednostavno, kugla će se početi topiti. Odakle to? Kako je moguće da mi dobivamo zračenje svih mogućih frekvencija? Jednostavno, ovdje vidimo dovođenjem tijela u pobuđeno stanje i stanje više temperature. Jer na kraju isti rezultat možemo postići tako da klasičnim metodama grijemo tu kuglu i rastopimo je. I ona će početi zračiti praktički bijelu svjetlost, dakle sve moguće frekvencije. Time dolazimo na novo poglavlje, to je zračenje tijela i Planckov zakon zračenja. Vi vidite kroz ovu relaciju jedan efekt, a to je da ovo ovdje nije onaj opis kojeg biste vi očekivali. Naime, vidite da je apsorpcija plus refleksija plus transmisija jednako 1. Vi prema tome imate ovu formulu da ako je materija neprozirna, da je T jednako 0, da se formula skraćuje na apsorpciju plus refleksiju. No imate još više, odnosno bliže ovom što mi ovdje radimo, a to je kad nemate ni refleksiju, kao u ovom slučaju crnog tijela, da imate da je apsorpcija jednako 1. I sada standardna pogreška koju većina vas radi, ne znam zašto iz srednje škole, je ta da vi ne povezujete tu činjenicu sa činjenicom da mora postojati zakon o očuvanju energije i da crno tijelo mora nekako odavati toplinu koju je apsorbiralo. I ne znam zašto se uglavnom povezuje crno tijelo sa tijelom koje samo apsorbira i ništa ne zrači. Dok je zračenje tijela moguće nasloviti i kao zračenje crnog tijela. Svako tijelo zrači, crno tijelo mora zračiti jer apsorbira energiju. Kad ne bi zračilo, onda bi se njegova temperatura konstantno povećavala, što ne može biti. Ok, sad to je malo naporno zapratiti. Ja ću se zbog toga zamoliti onda za koncentraciju i slobodni um oko detalja. Ne morate zapravo ništa zapisivati, to imamo na našem web sajtu sve u vidu PowerPoint prezentacije, koju ću ja međutim trenutačno zanemariti. Dakle, mi, ono što se događa u atomima i emisiju na određenim frekvencijama zamjenjujemo sa stojnim valovima. Zašto? Zato jer stojni valovi, kao i valovi na žici od gitare, na primjer, imaju sasvim određenu frekvenciju koja je određena dimenzijama posude ili dimenzijama gitare. I umjesto da promatramo to kvantno-mehanički, mi ćemo to promatrati na način da ćemo simulirati jedan dio materijala, možemo reći čak atoma, sa elementarnom kockom u kojoj ćemo omogućiti oscilacije određenih valnih dužina, čiji će cjelobrojni višekratnici biti jednaki duljini brida te kocke. To zračenje se onda u vidu fotona emitira u okolinu. Sad je naš zadatak da dobijemo način na koji će se takvo zračenje distribuirati po frekvencijama, to jest po valnim duljinama, po jedinici volumena i s obzirom na određenu temperaturu. Kao što sam rekao, stojni valovi nam služe kao model i valne duljine ćemo povezati sa duljinom brida naše kocke. To onda znači da možemo promatrati jedan oktant stanja takvog titranja, gdje ćemo imati jednu kuglu koja je definirana preko frekvencije. Ovdje se vidi da ovaj prvi oktant određuje volumen ljuske za ona stanja koja imaju fizikalni smisao. Stanja koja imaju negativne vrijednosti nemaju fizikalni smisao jer bi se to odnosilo na, na primjer, negativne frekvencije. Dakle, volumen te ljuske koje dobivamo slično kao što smo dobivali volumen ljuske kad smo radili Newtonov zakon gravitacije, je dan ovom formulom. Sad kao prvo mi dobivamo intenzitet zračenja između ni i ni plus deni.
I ono što mi trebamo naći, to je broj stanja između n i n plus dn. Dakle, broj stanja između ni i ni plus dni. Mi polazimo od ove formule gdje valni vektor možemo prikazati na ovakav način. I dok smo na prethodnoj foliji imali da nam je E i ovdje, imamo da nam E znači električno polje, od sad nadalje, kad god vidimo E, to će biti energija. Ja ne mogu to drukčije označiti jer je to univerzalna oznaka za energiju, veliko E, a isto tako i za električno polje. Dakle, trebamo sad imati na umu, sve što ću dalje reći se odnosi na energiju kad god vidite veliko E. Dakle, mi sada za svaku svjetlost moramo predvidjeti dvije ravnine polarizacije. Nepolarizirana svjetlost isto može prikazati pomoću dvije okomite polarizacije. I to znači da ćemo naš izraz pomnožiti sa dva. Isto tako, ako ćemo dobiti gustoću fotonskih stanja, onda ga moramo podijeliti sa volumenom one kocke. Dobit ćemo ovakvu gustoću, to će nam biti onda gustoća koja će određivati gustoću energije. Kolika je srednja energija elektromagnetskog moda frekvencije ni? Planck, kad je došao 1900. do svog zaključka, je to učinio iz čistog očaja. 1900. naravno nije bilo kvantne mehanike i on je vidio da je to jedina mogućnost da dobije svoj zakon zračenja koji se razlikovao od onog što je prije bilo dobiveno. On je uveo ovakvu pretpostavku diskretnosti energije koje su vezane uz osnovne modove zračenja. Poslije je on pokušavao tome pridijeliti usprkos kvantne mehanike klasični smisao, naravno nije uspio i nije spriječio Nobelov komitet da mu dodijeli Nobelovu nagradu za to. No međutim, ono što je ovdje bitno nama sada da kroz ovu pretpostavku, kada to uzmemo u obzir, slijedi da se onda ukupna prosječna energija može napisati kao neka distribucija pojedinih energija koje su vezane uz frekvencije. Tako da u svakom smjeru mi imamo jednu distribuciju koja je vezana uz frekvenciju preko ovog HNI, NHNI.